Dragi Bože, sa nebesa vidi šta se danas desi na koridi. Blizu kaknja grada lijepoga, zato pjevam ovu pjesmu stoga. Pa pozdravljam moj očini vide, ljubitelje opasne koride. Došao je svijet sa svih strana, da pauna bodre i kukana. Braća Andrić pogledati dika, vlasnici su od pauna bika. Ivo Ilić poput britka mača, u vlasništvu kukana bodača. Ne znam koje vrijeme biše tačno, i susret je počeo konačno. Rog do roga jedan drugog vila, teške borbe gospe moja mila. A kad dođe 4. minuta, cio narod sklanja se sa puta. Crni paun stvarno nema cijene, eno kukan bježi iz arene. Ej kukane, sad se možeš slikat, jer pauna nećeš dobit nikad.